Hvaljen Isus i Marija, drage moje sestre, draga moja braćo u Kristu. Primaknite svoj telefon malo bliže sebi. Sjednite na trenutak pokraj mene. U potpunoj tišini. Postoji jedna Isusova rečenica iz Evanđelja po Ivanu koju milijuni katolika čuju tijekom cijeloga života. Evo ti majke. No, tek rijetki shvate kako je upravo ta božanska riječ stoljećima ostala neraskidivo povezana s čudesnim događajem iz Guadalupe. Znanstvenici i istraživači već desetljećima proučavali su ovu sliku. Mnogi govore o gruboj tkanini, o neobašnjivim bojama ili rasporedu zvijezda na plaštu. Ali postoji jedan detalj koji izaziva najveće zanimanje, upravo oči Majke Božje. Za nekoliko trenutaka razumjet ćemo zašto je to važnije od svih ostalih tumačenja i kako taj detalj već danas donosi duboki blagoslov obitelji. Ta istina možda je toliko jednostavna da upravo zato većina ljudi nikada ne zastane kako bi je stvarno razumjela. Gusta magla obavijala je brdo Tepajek u prohladno jutro, u dalekom Meksiku, godine 1531. Tišinu su prekidali samo umorni koraci poniznog domoroca, svetog Juana Diega. Hodao je shrvan tjeskobom zbog teške bolesti svoga strica. Osjećao se potpuno bespomoćno. Baš onako kako se i vi ponekad osjećate. Znam, dobro znam kako je to. Kada se zabrinutost uvuče među zidove. Kada osjećate težinu zbog budućnosti. Drage moje majke i bake. Strahovi za duhovni put vaše djece. Za zdravlje vaših unuka. Za spokoj pod vašim krovom. Ti strahovi postanu previše glasni. Duša ne može pronaći ni mrvicu spokoja. Gledate kako vaši najmiliji koračaju stazama ovoga svijeta, izloženi opasnostima i nemirima. Možda ste upravo danas pogledali fotografiju svog unuka i pitali se hoće li se ikada vratiti Bogu. U samoći se pitate, može li Gospodin donijeti mir mojoj kući i preobraziti našu svakodnevicu? Ali priča ovdje tek počinje. Na tom golom brdu bljesne nebeska svjetlost. Gospu ugleda u predivnoj odjeći koja je sjajila poput dragulja. Ona mu se obraća s beskrajnom majčinskom nježnošću i izgovara riječi koje i danas tješe milijune srca. Zar nisam ja ovdje koja sam tvoja majka? Zar nisi pod mojim plaštom i zaštitom? Što ti još treba? Kada je Juan Diego raširio svoj siromašni plašt, svoju tilmu, pred biskupom Cumriagom, predivne ruže su pale na pod, a na platnu se pred njihovim očima pojavila slika koja stoji i danas, pokrenuvši rijeke obraćenja milijuna duša. Prije nego što krenemo dalje u ovo duboko duhovno razmatranje, učiniti ćemo nešto vrlo jednostavno na zaslonu vašeg telefona. Spustite prst, dodirnite onaj palac gore i ostavite svoj like kako bi ova poruka nade stigla do drugih koji traže mir. Ako ste ovdje prvi put, pretplatite se na kanal Moćne molitve TV kako bismo ostali trajno povezani u duhu. A sada, odložite sve brige i potražimo Božju prisutnost. Ali ovdje dolazimo do zapanjujućih pojedinosti o kojima katolička tradicija često govori. Ova gruba tkanina, poznata kao tilma, napravljena od kaktusovih vlakana, trebala se prirodno raspasti nakon svega 20 godina. Ipak, ona traje stoljećima, bez ikakvih tragova umjetnih pigmenata ili propadanja podloge. Brojna istraživanja ukazuju i na nevjerojatan sklad. Raspored zvijezda na Gospinu plaštu začuđujuće odgovara položaju zvježđa na nebu u onom istom trenutku kada se ukazanje dogodilo. Ali postoji još jedno svjedočanstvo koje se skriva u samom središtu njezina lika. Što se zapravo događa kada s vjerom uzmemo krunicu u ruke? Ponekad u obiteljsko zajedništvo uđu tihi nemiri koje ne možemo riješiti pukim ljudskim razgovorima. Vidite kako vaši najmiliji zaboravljaju na sakramente. Osjećate duhovnu hladnoću unutar vlastita 4 zida. Zidovi kuće postaju svjedoci vaših skrivenih suza na jastuku. Tjeskoba vam pritisne prsa jer vidite da unatoč svim vašim naporima, istinski blagoslov i mir izostaju. Za nekoliko trenutaka vratit ćemo se onoj tihoj poruci s početka, kako bismo razumjeli njezinu stvarnu snagu u vašem životu. U ovome susretu tražimo majčinski zaklon. Tražimo Gospodinovu blizinu. Ona nam donosi postojani spokoj. Isus nas poziva da sve svoje strahove položimo pred njegove svete rane. Gospa nas uči kako ustrajna zajednička molitva postaje snažna obrana protiv svakog razdora. A sama crkva uvijek je jasno učila.
Katolička tradicija nas mudro podsjeća. Nijedan sakramental ili čudesna slika nije čarobni predmet. Slika iz Guadalupe nije Amalija. Ona je znak milosti. To je znak koji nas preko Marije vodi izravno Kristu. Kada su stručnjaci modernom tehnologijom i oftalmološkim instrumentima uvećali Gospine zjenice, mnoga istraživanja su pokazala mikroskopske odraze ljudskih likova. Odraz Juana Diega, biskupa i cijele obitelji koja je stajala pred njom. Razmislite o tome. To znači da ste i vi, u svojim trenucima patnje, urezani u njezin majčinski pogled. Istinska moć ovog znaka očituje se tek onda kada svoj život, svoju obitelj i svaki svoj strah stavimo u Kristove ruke. Preko ruku njegove majke. Kada se danas suočavate sa slabostima tijela, vi možete s potpunim pouzdanjem uzeti sve svoje terete i predati ih Isusu Kristu, kojemu nas križ i Gospa uvijek upućuju. Tada se ruši svaka praznovjerna misao. Jer shvaćamo što Marija stvarno očekuje od nas. Ona želi našu vjernost Kristu. Božja milosrdna ljubav štiti onog tko mu se povjerava. Vaša ustrajnost u molitvi postaje znak pouzdanja u Božju zaštitu iznad vašeg ognjišta. Ali priča ovdje tek počinje. Upravo sada dolazimo do najvažnijeg dijela našeg susreta. Možda upravo sada sjedite sami u svojoj sobi dok držite ovaj telefon u rukama. Možda je kraj vas prazna stolica koja vas podsjeća na neka sretnija vremena. Možda vam nedostaje netko tko je već otišao Gospodinu, ili možda u strahu čekate poziv liječnika. Možda vam dijete ili unuk mjesecima nisu otvorili vrata kuće i srce vam puca od čežnje. Bog vidi upravo ovaj trenutak. On zna za svaku vašu skrivenu suzu. Pripremat ćemo sada naša srca za duboku, sporu i sabranu molitvu. Pripremit ćemo se za zajednički vapaj. Prije nego što sklopimo ruke, otvorite komentare ispod ovog videa i zapišite ove svete riječi. Isuse, predajem ti svoj nemir i uzdam se u tebe, a pokraj zapišite imena članova svoje obitelji za koje se najviše brinete. Vjerujemo da Gospodinu povjeravamo imena vaše obitelji, vaše djece i unučadi koja ste zapisali u komentarima te ih stavljamo u njegove milosrdne ruke, odgovarajući srcem na moje zazove. Gospodine Isuse Krist, pobjedniku nad smrću i tminom, dolazimo pred tebe s potpunim povjerenjem, tražeći moćni majčinski zagovor Gospe od Guadalupe. Ti vidiš teret svake duše koja sada moli sa mnom. Vidiš njezinu čežnju za mirom. Gospo od Guadalupe, moli za nas. Molimo te, Gospodine, pošalji svoj blagoslov na svaku osobu koja traži tvoju ispruženu ruku. Isuse, uzdam se u tebe. Majko naša, kraljice mira, uzmi naše brižne obitelji pod svoj majčinski plašt. Izmoli im milost nepokolebljive nade za njihovo potomstvo. Gospo od Guadalupe, svojim majčinskim zagovorom otjeraj svaku tugu i unesi mir pod naš krov. Isuse, uzdam se u tebe. Gospodine Isuse, neka tvoja sveta prisutnost bude uz sve bolesne, nemoćne, operirane i usamljene vjernike. Neka im podari snagu, utjehu i miru bolesti, prema svojoj svetoj volji, donoseći smirenost u njihove misli. Molimo te za naša srca i naše obitelji, za našu djecu i unuke koji su zaboravili tvoj put. Dotakni njihova srca svojom milošću, unesi zaklon u njihovu svakodnevicu. Isuse, uzdam se u tebe. A sada, draga moja braćo i sestre, prije nego što primite svečani blagoslov, vratimo se onoj skrivenoj istini s početka našeg susreta. U čemu se zapravo krije rješenje one tajne o kojoj smo govorili? I možda upravo sada u potpunoj tišini duše razumijete zašto je Bog dopustio da upravo njezine oči ostanu očuvane kroz gotovo 5 stoljeća povijesti. Najveća tajna slike iz Guadalupe nije u samom platnu niti u zagonetkama koje znanost istražuje. Najveća tajna jest da nas ona uči kako u svakom trenutku kušnje prekinuti vlastitu zabrinutost i skloniti se pod Marijin plašt, stavljajući cijeli svoj život izravno u Kristove ruke. Gospodin nam daje snagu da u vjeri nadvladamo svaku kušnju. Kada tako živite, vi otvarate vrata milosti. Iz njegovih svetih rana i danas izvire milost koja tješi, podiže i jača svakoga tko mu se s povjerenjem približi. Vaša ustrajnost u molitvi donosi nevidljivo vodstvo koje će pratiti vašu kuću u budućnosti. Budimo jedni drugima nositelji svjetla i nade.
Podijelimo ovu molitvu kako bismo bili nositelji svjetla drugima. Dodirnite gumb za dijeljenje ispod videa i pošaljite ovu poveznicu svojim najmilijima na Viber, WhatsApp ili na svoj Facebook kako vaši voljeni ne bi ostali bez ove utjehe. Hvala vam na dobroti. Primite sada ovaj dugački, svečani i posebni franjevački blagoslov za vas i vašu kuću. Gospodin vas blagoslovio i čuvao vas. Pokazao vam svoje lice i smilovao vam se. Obratio lice svoje prema vama i dao vam mir. Neka svemogući Bog blagoslovi vaše tijelo zdravljem, a vašu dušu nepokolebljivom vjerom. Neka njegovi sveti anđeli čuvari bdiju nad vašim pragom, nad vašim prozorima i nad vašim krevetom, moleći za utjehu i snagu svim bolesnima prema Božoj svetoj volji, tjerajući svaki nemir daleko od vašeg doma. Neka blagoslov poteče i na vašu djecu, na vaše unuke i praunuke, gdje god se oni nalazili u ovome trenutku. Neka ih Božja ruka vodi, štiti od zla i vodi ih prema putu spasenja. Nemojte prekinuti ovaj trenutak molitve. Možda je upravo ova molitva bila odgovor koji ste čekali cijeli ovaj tjedan. Naša sljedeća zajednička molitva na ovome kanalu nastavlja naš zajednički molitveni put, stavljajući svakog člana vaše obitelji pod trajnu zaštitu i okrilje Božje milosti. Dodirnite prstom taj video koji vidite na ekranu, ostanite u molitvenom stavu i dopustite da Božja milost čuva vaš prag. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Mir vam i dobro, dragi moji. Vidimo se odmah tamo, u sljedećoj molitvi.